Kako zadobiti epitet zelenog grada i još važnije kako ga zadržati u narednim godinama, pitamo između ostalog naše gosta ovog jutra. Sa nama je gospodin Bogdan Tadić u ime Odjeljenja za stambeno-komunalne poslove i zaštitu životne sredine u Gradskoj upravi grada Bijeljine. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program BN Televizije. Dobro jutro vama i dobro jutro gledalcima BN Televizije. Na radost, ja vjerujem, velikog broja naših gledalaca, pričamo o gradskom zelenilu i mogućim potencijalnim adresama gdje bi mogli doniknu novi gradski parkovi i dječija igrališta koja će itekako biti značajna za naše najmlađe sugrađane. Nedavno je gradska uprava prezentovala jedan zanimljiv projekat rezervisan za naselje Knez Ivo Cemberije. Vi ste u saradnji sa građanima i naravno vi zaposleni u gradskoj upravi došli na ideju da malo izmijenite to idejno rješenje i da zaista onako ponudite nešto kvalitetno građanima Bijeljine. O čemu se radi? Pa vidite, znači u naselju Knez Ivo Cemberije je predviđena površina od oko 13.000 metara kvadratnih za izgradnju parka, to je zelene oaze sa pratećim sadržajem kako za građane te mjesne zajednice, tako i za građane komplet grada Bijeljina, jer svjedoci smo da u gradu Bijeljina praktično imamo samo jedan veći, to je stari gradski park koji nam pruža tako neki užitak. Znači, na toj lokaciji izradili smo, za tu lokaciju izradili smo idejno rješenje koje smo predstavili građanima. To idejno rješenje dalo neku cifru od oko 800.000 maraka za uređenje sa potpunim sadržajima. Znači, predstavili smo građanima. Građani su sa jednim dijelom projekta bili zadovoljni, sa većim dijelom. Sa jednim dijelom su izrazili određene sugestije. Znači, uvažili smo sve njihove primjedbe. A šta su zamjerke građani najviše? Pa, zamjerke građana su bile konkretno da je jedan zeleni travnati teren koji je sad u naravi manje fudbalsko igralište ostane kao takav, da ta, da kažem, središnji dio ne bude hortikulturno zasađen sa visokim drvećem, sa niskim rastinjem. Znači, da ga ostavimo i tu cjelinu gdje će praktično on biti centralni dio i služiti kao fudbalsko igralište i kao multifunkcionalno centralni dio za sve aktivnosti u parku. To je jedan dio. Imali smo idejnim projektom predviđen neki laverint za djecu, pa su građani izražavali bojazan kako će se djeca snalaziti. Ipak taj zid je bio neke određene visine za malu djecu gdje bi lutala. Taj dio smo izbacili. Tražilo su da na tom dijelu bude neki mini amfiteatar gdje će biti razne prezentacije, kulturni događaj, prezentacije nekih filmova i tako da smo taj, da kažem, lavirint zamijenili sa mini amfiteatrom. Što znači da je dogovor moguć, je li tako? Tako je. I kada krećemo konkretno sa radovima, ko to se finansira i neki rokovi, da li se već znaju? Pa, evo, kao što sam rekao, znači, park je za realizaciju takvog projekta idejnim rješenjem predviđeno 800.000 maraka. Sad imamo tu neke izmijenjene sadržaje. Vidjet ćemo koliko će nam trebati. Za prvu fazu grad Bijeljina u svom budžetu je obezbijedio nekih oko 300.000 maraka. Realizacija, znači projekat je u završnoj fazi, pribavljanje građevinske dozvole. Raspisivanje javne nabavke očekujemo do 31.10. sa rokom realizacije do 30.4. Znači, u sljedećoj već kalendarskoj godini možemo očekivati park u grubim crtama kako će izgledati. Znači, u prvoj fazi bit će zemljani radovi, nivelisanje terena, izgradnja staza, izgradnja nekih vodovodnih priključaka koji će biti tamo, izgradnja javne rasvjete i sve ono, da kažem, što također sadnja visokog rastinja, kako lišćara, tako i zimzelenog drveća, niskog rastinja, zasijavanje trave i sve ono, da kažem, sve što čini jednu cjelinu parka. Pored toga ostaje nam da u drugoj fazi se bavimo nekim mini
igralištima za djecu. Pored toga, evo, građani su tražili i jedan kutak za penzionere, jedan prostor takozvano za boćanje, i to smo ugradili u park. Pored toga, također je traženo i prostor za stoni tenis, također je ugrađeno. Biće teretana na otvorenom za parasportiste, znači, mm-hmm. Znači bit će prilagođena i toj kategoriji stanovništva. Mnogo toga. Za djecu posebno će biti razni sadržaj za motoričke sposobnosti, logičke, specijalizovane. Znači nešto novo u gradu Bijeljina biće obuhvaćeno ovim parkom. I to su svi neki sadržaji koji se naknadno mogu ugrađivati u park. Naravno, dorađivati sve. Tako je. Znači, to će biti predmet neke druge faze koje će vjerojatno sljedeće kalendarske godine biti na realizaciji. Evo, dok ste vi pričali, gledaoci naši imaju priliku da vide dron snimak Bijeljine iz ptičije perspektive. Molim kolege u režiji da i nama ovdje puste na plazmi, čisto da imamo uvid, evo kako izgleda Bijeljina. Dosta asfalta, dosta betona. Ono što negdje građani Bijeljine najviše zamjere gradskim vlastima jeste zašto nema više zelenila. E sad, nije sve na vama i na nama je kako to sve sačuvati, jer imali smo više navrata pokušaj nadležnih da zasade nove sadnice, a onda su vandali to sve uništavali, mladi zasad koji uopšte nije uspio da se razgrana i formira u jednu krošnju. Znači, i do nas je i naša kultura i svijest o zelenilu treba da se mijenja. Ali složit ćete se, na ovaj broj stanovnika i na ovu površinu kako sada izgleda Bijeljina, zaista treba mnogo više zelenila. Da li postoji mogućnost, da li građani su aktivni po tom pitanju, da li predlažu recimo vama u gradskoj upravi gdje sve može da nikne zelena oaza? Pa, vidite, svakako da građani traže i to, složit ćemo se da je to i težnja i grada Bijeljina i gradske uprave i rukovodstva za tako tim videovima projekata. Znači, u prepoznavanju smo određenih lokacija koje će također služiti kao zelene oaze. Evo, već koliko možemo da najavim, već sljedeće godine u dijelu ulice Videodanske, tamo u blizini DC naselja, isto imamo određenu površinu koju je vlasnik grad. Također planiramo da je pretvorimo, to će biti neka mini oaza i u drugim, da kažem, mjesnim zajednicama gradskim ćemo da tipujemo, tako se izrazimo, određene lokacije gdje je vlasnik grad. Ako nije vlasnik grad, vlasnici su fizička lica, ićemo na otkup zemljišta i da u svakom, da kažem, dijelu grada, u svakom kvartu imamo, ako ne veliku zelenu oazu, bar neku mini zelenu oazu koja će služiti građanima kao takva za odmor, rekreaciju, za djecu prevashodno igranje i uživanje u prirodi. Da. I evo, pitanje je za kraj. U starom gradskom parku, jednom jedinom za sada u našem gradu, zaista su bile vidne posljedice nakon olujnog nevremena, ali vi ste to sve uspjeli da sanirate. Nekako se održava taj gradski park, bez obzira koliko je njegova starosna dob i koliko već godina prisutan u Bijeljini, ali uvijek može da se dodatno uredi i da se ponudi nešto novo u sklopu zelene oaze u Bijeljini. Da li postoji tu neki planovi da se malo unaprijedi izgled i sadržaj gradskog parka? Pa, dobro ste rekli. Znači, što se tiče gradskog parka, posljedica oluje se odrazila i na njega. Imali smo određen broj stabala gdje je došlo do rušenja. To smo sanirali. Gradski park, ne znam koliko su građani upoznati, svake godine se dodatno ozelenjava, znači vrši se sadnja novog drveća. Ono staro se, koje je dotrajalo i koje predstavlja opasnost za građane, uklanja. I ove jeseni ćemo također imati određenu sadnju u gradskom parku. Da kažem, to je možda golim okom neprimjetno kad pogledate onako malu sadnicu naspram onih sadnica koje su 100-godišnje i više, ali svake godine se dodatno ulaže u gradski park praktično gdje da ostavimo njega kao cjelinu i
zasadimo to nove sadnice koje će jednoga dana dostići svoju punu zrelost. Hvala vam mnogo, gospodine Tadiću, na izdvojenom vremenu i što smo govorili o jednoj zaista važnoj, reći ćemo o ekološkoj temi, jednoj zelenoj temi koja je itekako važna i bitna za sve građane u Bijeljini kako bi ove ljetne vrućine bile podnošljivije, jer zaista ljeto u Bijeljini nije kao na Jadranu i onda nam ta stabla i te zelene oaze su jako važne i jako bitne. Hvala još jednom na razgovor. Hvala vam.